Dečki! Ajmo svi vi! Bolji smo imali, ovi imali sve, ja ne jedno bolji. Svi igrali treća lička. Ajmo vi igrali. Evo, barem se more nasloniti. Zdravljeni ispred športske zajednice općine Pitomača. Danas ćemo otvoriti obnovljeno višenamjensko igralište u Pitomači i neću puno pričati, odmah ću pozvati najprije svojeg predsjednika športske zajednice Nevena Vedekovića da kaže par riječi. Draga djeco, poštovani gosti, dame i gospodo, prijatelji športa i športske rekreacije, posebno mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas u ime športske zajednice općine Pitomača. Izražavam svima srdačnu dobrodošlicu i zahvalu da smo se baš danas, kada Hrvatski olimpijski odbor obilježava Dan hrvatskog športa, okupili da i mi na najadekvatniji način obilježimo taj dan sa otvaranjem ovog višenamjenskog betonskog igrališta. U uvjerenju da će ovaj prvi realizirani projekt od nedavno osnovane športske zajednice svima nama dati športsko dobro, htio bi se ovom prigodom zahvaliti svim sponzorima, donatorima, izvođačima radova, bilo onim većim, dakle pravnim osobama ili onim uvjetno rečeno malim, dakle volonterima, fizičkim osobama koji su doprinijeli da u ovom rekordno brzom roku ovo igralište i zaživi. I da ne duljim, želim svima danas ugodno športsko druženje, ugodan dan i da svi zajedno dočekamo večer kad ćemo navijati zdušno za naše vatrove. Hvala lijepa. Evo, kao što je predsjednik športske zajednice općine Pitomača Neven Vedeković rekao, danas smo se okupili ovdje zbog otvaranja višenamjenskog betonskog igrališta u Pitomači, a to ćemo spojiti sa obilježavanjem Hrvatskog olimpijskog dana, jednog od najvažnijih dana za hrvatski sport, jer 10. rujna 1991. godine je osnovan, odnosno utemeljen Hrvatski olimpijski odbor i danas on slavi 17. rođendan. Ja mu u ime svih športaša, u ime svih građana općine Pitomača želim sretan 17. rođendan i Hrvatskom olimpijskom odboru želim da što duže uspješno funkcionira na promociji i poticanju hrvatskog športa. Isto tako im želim da što kvalitetnije hrvatski šport promoviraju u Međunarodnom olimpijskom odboru. Danas je znači jako bitan dan za Hrvatski olimpijski odbor i hrvatski šport i mi smo upravo ovaj dan izabrali za otvorenje ovog višenamjenskog betonskog igrališta u Pitomači, jer je Hrvatski olimpijski odbor sufinancirao ovaj projekt sa 33% sredstava uz športsku zajednicu općine Pitomača i uz lokalnu vlast općine Pitomača, na kojima se evo svima ovom prilikom zahvaljujem. Evo, ja ne budem dugo, sve vas lijepo pozdravljam, vas djeco, vas naše drage goste. Htio bih samo reći par riječi, ali neću dugo po Zlatko, jer on malo voli govoriti, ja baš ne volim. Zahvaliti se Hrvatskom olimpijskom odboru da su podržali ovaj projekat i mogu se pohvaliti da zapravo taj projekat Hrvatski olimpijski odbor i dalje šalje svim lokalnim jedinicama kao primjer kako se može na jednoj maloj površini više sportova odvijati, ne samo jedan, da jedan drugom ne smetne. To je prvi projekat od općine Pitomače, imamo još jedan projekat koji će zaživjeti uskoro, a to je da svako mjesto u općini Pitomače dobit će dječje igralište.
To je u suradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, MUP-om, tada i taj drugi projekat, znači za sigurnost djece da imaju svoje igralište, da ne igraju po ulicama svojih mjesta. Ja bih se zahvalio predsjednom Olimpijskom odboru na podršci ovoga projekta. Isto bih se zahvalio i športskoj zajednici općine Pitomače na ovom projektu, dobro odrađenom projektu, kao i svim poduzetnicima, obrtnicima koji su učestvovali u izradi ovog projekta, kao i ovim volonterima koji su od 9 na večer do 5 ujutro farbali ovo igralište. Znači svima, Gaju koji je dozvolio reflektore na svojoj zgradi i svim ostalim koji su pridonijeli ovom igralištu da se živi ovaj projekt. Evo, hvala svima, a ja bih zamolio jednu malu djevojčicu i dječaka da zapravo oni otvore ovo igralište, jer to je zapravo namijenjeno i svima njima. Evo, hvala vam lijepo. Hvala lijepo, načelniku. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Pomolimo se. Hvalimo te, Gospodine, jer divno sve uređuješ, ljudske napore i poslove razborito raspoređuješ, a umornim tjelesima i dušama svježinom počinka daješ odmor. Zato, Gospodine, usrdno molimo Tvoju blagost. Neka ovi prostor, prikladno uređeni, pridonose odmoru i opuštanju duha. Nek se ovdje učvršćuje zdravlje duha i tijela, a svi koji se ovdje budu okupljali, neka se međusobno obogaćuju bratskim susretanjem i u veselju Tebe skladno slave po Kristu Gospodinu našem. तेरा हुस्न बहुत मुझे भाता है, तेरा सपना चुर जी जाता है, तेरा हुस्न बहुत मुझे भाता है, तेरा सपना चुर जी जाता है।